predizborni ring Radio Nacionala. It's time for the final countdown. Predizborno sučeljavanje. Izbori 2024. Da, da, da ne bi slučajno zaboravili da na 17. travnja čekaju izbori, to ovi parlamentarni izbori, izborna kampanja zahuktava se, zahuktavaju se naravno onda i predizborna sučeljavanja svih sa svima na različitim medijima i različitim razinama, i mi ovdje imamo naš Radio Ring i danas u njemu, u mome lijevome kutu, predsjednik Fokusa i kandidat, zapravo nositelj liste u 6. izbornoj jedinici, gospodin Davor Nađi. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. I u mome desnome kutu, zastupnik Domovinskog pokreta u Hrvatskom saboru i kandidat u 2. izbornoj jedinici, gospodin Stjepo Bartulica. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Predizborno sučeljavanje. Uvodno smo malo razgovarali o pozicijama na listama, naravno gospodin Nađi kao predsjednik stranke Fokus je nositelj, ali iznenadila me vaša pozicija, gospodine Bartulica, u 2. izbornoj jedinici. Vi ste se dosta nisko dopustili da vas se stavi. To znači da ipak računate valjda na neke preferencijalne glasove. Da, ja sam i to zatražio zapravo da budem pri dnu. Natjecat ću se i na europskim izborima, pa kad je već ovako ispalo da sudjelujem na parlamentarnim izborima u zagrebačkoj jedinici u 2., tražio sam da pomognem stranci na ovaj način. Tako da ja ću voditi jednu osobnu, personaliziranu kampanju. Mislim da moj rad u Saboru je ostavio trag kod birača. Obilazim teren pa ćemo vidjeti, evo, koliko vrijedim. Da, to će vam biti jedan test, evo, pred europske, tako recimo, je, izbore koji slijede. Je. Dakle, službeno onda dobar dan obojici, dobro nam došli u studio Radio Nacionala. Ono što znamo o vama, odnosno o vašim strankama, iako ste na suprotnim stranama političkog spektra, je da se, kao i najveći dio oporbe, želite boriti protiv korupcije i zarobljavanja institucija od strane HDZ-a, međutim na ostalim planovima ipak naravno postoje razlike. Predizborni ring Radio Nacionala. Počinjemo sa temom mladih, sa mladima kojima su se, evo, odjednom počele obraćati praktički sve političke stranke. Činjenica jest da je u 8 godina mandata Plenkovićeve 2 vlade Hrvatsku napustilo oko 400.000 radno sposobnih ljudi, mahom mladih ljudi, koji, nažalost, i dalje planiraju iseljavati. Naravno, logično je pitanje kako planirate pružiti mladima bolji život i zadržati ih u Hrvatskoj. Evo, gospodine Bartulica, vi, pa gospodine Nađi, vi. Pa gledajte, ja uz saborski rad sam i profesor na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, u dodiru sam sa mladim ljudima već duže vrijeme i pomalo ono što me zabrinjava je da vidim jedan cinizam kod njih, ne vjeruju da se stvari mogu promijeniti na bolje. Mnogi već se vide nakon studiranja izvan Hrvatske, nažalost. Ja sve činim da se to promijeni, ali nešto ipak ovisi i o njima. Ja im poručujem, nije sve jedno da li izlaze na izbore ili ne. Ne smiju dozvoliti da drugi odlučuju umjesto njih. A vidim da već postoji jedna pojava da oni, ovi koji se uključe i možda se učlane u HDZ, drugi to tumače kao čisti oportunizam. Ti mladi ljudi vjeruju da članska iskaznica će im olakšati kasnije i posao i slično, i to nije dobra pojava. Dakle, kad sam se uključio u politiku, rekao sam da sanjam Hrvatsku da uspjeh ne ovisi o stranačkoj iskaznici. Mislim da smo daleko od toga, nažalost. Nismo svi ravnopravni. A što se tiče mladih, ja bih rekao da najbolja mjera je da se zapravo oslobodi naše gospodarstvo od tog političkog utjecaja, rekao bih toksičnog utjecaja. Dakle, moji roditelji su već davno u Americi, tamo da bi uspjeli ne trebate osobno poznavati političare. Dakle, zamišljam Hrvatsku na taj način, zato se već duže vrijeme zalažem za jednu slobodniju ekonomiju, za ekonomske slobode.
utakmica nije uvijek pravedna, ali kad se politika makne, mislim da onda imaju mladi šancu. Oni koji bi su najmarljiviji, najodgovorniji bi trebali ići naprijed. To je svima nama u interesu, pa i mladim ljudima. Slobodna ekonomija, evo gospodine Nađi, na neki način čini mi se da je to možda nešto što vas spaja po pitanju mladih ljudi, ali možda se i varam. Što ste vi predvidjeli našim mladima? Pa dakle, ja bih prvo naglasio da ja imam 34 godine. Dakle, vi ste mladi. Ja sam pripadnik te generacije mojih puno kolega iz fakulteta, iz vremena školovanja je odselilo. Nisu svi odselili samo zato jer nije bilo posla. Mnogi su odselili zato jer se ne osjećaju ravnopravno u svojoj državi, jer nemaju pravovremenu zdravstvenu skrb, jer znaju da ih jednog dana neće dočekati pristojne mirovine. Dakle, puno je tu razloga zašto se iseljavalo. Neki jesu iz ekonomskih razloga. Mi smo tamo gdje je fokus na vlasti, dakle Samobor, Sveta Nedjelja, Dugo Selo, Zelina, mi smo u tim gradovima uspjeli taj trend obrnuti. Dakle, tamo se bolje živi i tamo ljudi doseljavaju. Tamo ljudi ne odlaze, nego se vraćaju. Dakle, mi smo pokazali da znamo kako te probleme riješiti i sigurno bi tim putem išli na nacionalnoj razini. Dakle, sigurno da je preduvjet formiranje funkcionirajuće pravne države, dakle da stvarno obavlja svoj posao, ali bi išli tu i sa nekim dodatnim mjerama u vidu smanjenja poreza na dohodak na 10%, ukidanja PDV-a na kupnju prve nekretnine, dakle prilikom novogradnje. To može biti primjerice ako kupite stan za 200.000 eura, u tome vam je 40.000 eura PDV-a. Dakle, to je za jednu mladu obitelj jedna strašna, strašna cifra. Dakle, tu bi išli u smjeru smanjenja poreza i trošarina i kod goriva i kod režija, dakle smanjiti PDV na javni prijevoz sa 25% na 5%. Dakle, to su sve neke mjere koje bi zapravo rasteretile budžete mladih obitelji sa jedne strane, a zapravo podigle kupovnu moć sa druge strane. I ako to uparimo sa tim da napravimo reformu zdravstvenog sustava, mirovinskog i slično, onda mi možemo očekivati da će se i mladi koji su otišli vratiti, da će se oni vratiti nazad. A ja bih se složio sa gospodinom Bartulicom koji je rekao da se mladi moraju uključiti u izborni proces. Dakle, zato sam i ja se počeo baviti politikom. Dakle, ne možemo dozvoliti da nam drugi odlučuju o našoj budućnosti. Ja pozivam sve mlade koji slušaju da izađu na izbore i da iskoriste svoje pravo glasa. Pred izbora sučeljavanje Radio Nacionala. Kvaliteta života mladih, dakle ta potreba da ostanu ovdje, da im pružimo ovdje mogućnosti one koje u ovom trenutku smatraju da nemaju, će na neki način pomoći i demografskoj slici Hrvatske. To je nešto, gospodine Bartulica, na što snažno polaže svoj izborni program Domovinski pokret. Što ste predvidjeli? Pa demografija je zapravo prioritet broj jedan. Sve ovo što mi radimo je zapravo na kraju dana uzaludno ako ostanemo prazna ili poluprazna zemlja. Evo, ja ću reći iz osobnog primjera, ja sam tu došao iz Amerike, imam 4 djece, 4 sina koji odrastali su ovdje u Zagrebu, i rekao bi da prvo moramo shvatiti da politika ne može sve to riješiti. To je na kraju dana jedna osobna odluka koliko će djece neko htjeti imati, ali politika može poticati i nuditi olakšice. Dakle, mi smo predvidjeli od mjera, dakle, subvencionirane kredite mladim ljudima. Isto tako treba reći da demografske mjere treba vidjeti u jednoj široj političkoj situaciji. Dakle, ako nije to sve povezano, teško ćemo uspjeti. Pored olakšice ljudima ovdje koji žive, rekao bi da već radim na osobnom planu. Ima jako puno obitelji koji se obraćaju meni, koji se vraćaju iz Južne Amerike, iz Kanade, iz Australije. Drago mi je da mene zovu. Već neki su se uspjeli ovdje integrirati, upisati djecu u škole i slično. Dakle, mi ne smijemo zanemariti taj veliki bazen ljudi koji iz razno raznih razloga žele se vratiti i mogu se vratiti. Imamo i ljude koji su ogorčeni zbog COVID, lockdowna i svih mjera koji smatraju
smatram su bile štetne iz Australije, iz Kanade i vide svoju budućnost u Hrvatskoj. Ali za naše mlade ovdje treba jednostavno ponuditi ne samo ove olakšice i možda subvencionirane kredite, nego zaista maknuti politiku iz procesa, recimo zapošljavanje, natječaje. Svi znamo da puno toga je unaprijed dogovoreno, nažalost. To trebamo zaista osloboditi od političkog dogovaranja i trgovine, i kad bi ljudi stekli dojam da zaista je pravedna utakmica, imaju šansu se zaposliti, mislim da bi se i čak vratili izvana. Evo, neki dan mi se javila jedna mlada liječnica iz Argentine, ona je u Vinkovcima i radi, i sama je morala sve od početka, od priznavanje svoje diplome izvana do dobivanja specijalizacije. Dakle, trebamo jednostavno da, mi navodno pomoć. Imamo ured za iseljeništvo, ali očito to ne funkcionira najbolje. Da, očito ne. Evo, gospodine Nađe, čuli smo, vi ste već zapravo kroz ove mjere za mlade na neki način se dotaknuli tih demografskih mjera, ali možda još koja je riječ o tome. Pa, dakle, kao što sam rekao, funkcionirajući javni sektor u pogledu pravne države, zdravstvenog sustava, mirovinskog sustava, u paru sa, dakle, priuštivim stanovanjem je ekstremno bitno, a isto tako je bitno stvoriti klimu koja privlači privatne investicije. Dakle, vi morate imati dovoljno poslova koji su dovoljno dobro plaćeni u privatnom sektoru, koji nisu ovisni o državi, i onda ne ovisite o političarima na vlasti. I upravo je to ono što mi radimo tamo gdje već jesmo u poziciji. Evo, za primjer, imate sada sjedište globalne kompanije Bugatti Rimac u Hrvatskoj, gdje, dakle, imate tisuće inženjera koji sada tamo rade, od kojih su se neki čak došli i stranci radi, dakle, koji su radili za Apple i Tesla, kamoli onda neće Hrvati htjeti raditi u takoj kompaniji. Imate primjerice oko 150 milijuna eura privatne investicije u jednoj maloj općini Križ u Zagrebačkoj županiji, kojom isto mi upravljamo, gdje se isto stotine novih radnih mjesta otvara. Dakle, znate što znači stotina novih radnih mjesta za jednu općinu koja ima 8000 stanovnika? Dakle, njeni stanovnici stvarno neće imati potrebe iseljavati i odlaziti, da pače, ljudi će dolaziti. A sigurno će i rast plaće, jer će biti veća potražnja za radnom snagom. Dakle, to su sve neki dijelovi slagalice da se oporavi naša demografska slika, a mi imamo formulu svugdje jednu. Dakle, smanjimo porezno i regulatorno opterećenje, podignemo transparentnost, pretvorimo gradove i općine kojima upravljamo u servis građanima i poduzetnicima. Dakle, oni plaćaju, dakle, naše gradonačelnike i načelnike, i mi smo njima na usluzi. Dakle, i samim time, kada onda na to nadovedete da one javne usluge koje se očekuju, dakle, da se pruže, budu stvarno na razini na kojoj trebaju, onda su ljudi zadovoljni i ljudi u takva mjesta dolaze živjeti i dolaze investirati. Pred izbora sučeljavanje Radio Nacionala. Dok se sve to ne dogodi jednoga dana i nadamo se čim prije, činjenica u ovome trenutku da je Hrvatska, dakle, zemlja kojoj nedostaje radna snaga, osobito u turizmu. Evo, ove godine država će izdati radne dozvole za 200.000 stranih radnika. Gospodine Bartulica, znamo da se Domovinski pokret tome protivi, no činjenica je da je to danas u ovom trenutku naša realnost. Istovremeno, najavljene su zakonske promjene kojima će se pojačati nadzor nad poslodavcima postavljanjem novih uvjeta, poput uvođenja omjera između broja domaćih i stranih radnika. I sad me zanima zapravo kako uopće upravljati sve većim priljevom strane radne snage ovdje u Hrvatskoj. A kako to uopće kod nas riješiti, gospodine Bartulica? To je jako veliko pitanje. Rekao bi, da vas malo ispravim, mi smo protiv stranih radnika. Ja sam svjestan koje su potrebe naših poslodavaca, u kontaktu sam s njima redovito i znam da je velika potražnja za radnom snagom. Međutim, čini mi se da se to u Hrvatskoj događa na jedan stihijski način, bez kontrole. Dakle, na koji način ove agencije djeluju, koje zapravo namještaju poslove i radna mjesta tim strancima, je veliko pitanje. Naprimjer, ja sam imao konkretne razgovore sa velikim firmama, Hrvatska pošta na primjer, gdje oni unaprijed pristaju na smještaj, pokrivanje smještaja tim ljudima, a ako je netko ovdje došao iz Argentine, ima hrvatske dokumente i državljanstvo, nužno neće mu biti plaćen smještaj i taj teško će se moći nositi sa tim uvjetima. Prema tome, moramo gledati
gledati opet šire, da li smo svi zaista ravnopravni, pa imam dojam da polako ovi strani radnici su čak u povlaštenoj situaciji u odnosu na neke koji se vraćaju izvana, a Hrvati su. Dakle, oni dolaze organizirano za razliku od Hrvata koji pojedinačno vjerovatno se vraćaju. I ove agencije nameću poslodavcima uvjete i ovi nemaju često izbora i prihvaćaju. Ja bih rekao sljedeće, da trebamo kontrolirano useljavanje. Svi znamo da ovi koji dolazu nisu visokoškolovani ljudi, nego rade u biti ove poslove koje često naši ne žele raditi. Ja bih rekao to već poprima, dojam je da to može se opisati kao jedan trash capitalism. Dakle, poslovi postoje, ali to su nisko plaćeni poslovi. Koje domicilno stanovništvo više ne želi raditi, ali za taj ali zbog novac. Dolaska ogromnog broja ljudi, cijena rada je pada. I dalje niska i pada i to nije u našem interesu. Dakle, mi smo predložili jedan drugi model, ali svakako nismo i odbijat ćemo zamjena stanovništva, jer ovaj projekt multikulturalizma je jednostavno propao u Europi. Gospodine Nađe, kakav je vaš odnos prema stranim radnicima? Pa dakle, mi smatramo strane radnike dodanom vrijednošću i našoj zemlji i našoj ekonomiji. Kada to gledamo u nekom širom kontekstu migracija, rekao bi to otprilike u jednoj rečenici, legalna migracija da, ilegalne ne. Dakle, to je ono što treba biti neka misao vodilja. E sad, mi imamo činjenicu da je nam jednostavno radnika fali. Radnika nam fali prvenstveno zato jer smo se godinama smo birali kao narod lošu vlast koja je uništila ekonomiju. Pola milijuna ljudi nam je iselilo samo unazad desetljeće i pol i sada nam ljudi fali i mi trebamo biti sretni da opće dolazi dovoljno ljudi u Hrvatsku koji žele raditi te poslove. Naime, da potražnja za tim poslovima ne postoji. Oni jednostavno ne bi došli. Ja moram reći da to mislite kako... Mislite da cijena rada nije utjecala direktno na to da su zapravo je toliko nisko da naši ljudi više nisu ni mogli od tog novca živjeti? Dakle, gledajte, pa... mi imamo... A netko, eto, kom je imamo, gore, nažalost, mi imamo, može. Mi imamo i dalje na burzi desetke tisuća ljudi koji odbijaju raditi. Dakle, mi jednostavno imamo situaciju da mnogo domaćeg stanovništva jednostavno neke poslove ne želi raditi. I to nije fenomen hrvatski, to se događa u mnogim zemljama. Kad ste imali nakon Brexita da su potjerali Poljake iz posla u Velikoj Britaniji, onda nije imao tko punit police u trgovinama, voziti kamione i slično. Jel? Dakle, to je jednostavno tako. A sad, kakva radna snaga će dolaziti kod nas, to ovisi kako mi strukturu ekonomije razvijemo. Evo, ja ću se vratiti opet na primjer Svete Nedjelje, gdje iz inozemstva dolaze inženjeri. Dakle, zašto? Zato smo uspjeli tamo razviti takvu strukturu ekonomije. Dakle, mi trebamo raditi na tome da struktura ekonomije bude takva da se ne temelji samo na turizmu i možda još jedna, dvije jače industrije, nego da stvarno imamo diverzificiranu ekonomiju koja će tražiti visoku radnu snagu i onda kao što primjerice naši liječnici odlaze u Njemačku ili Skandinaviju i slično, možda će onda tako drugi dolaziti kod nas. To je posao koji nas iz politike čeka, da napravimo ekonomiju koja će zapravo privlačiti visoko obrazovanu radnu snagu. Predizboro sučeljavanje Radio Nacionala. Generalno gledano, obje vaše stranke su za manju, to ste već na neki način i naznačili, za manju državu, jel, efikasniju državu i za manje poreze. Međutim, s obzirom na kako je uopće pozicionirano sve unutar ovoga hrvatske ekonomije i politike i tako dalje, kako zapravo to slobodno tržište na neki način uspostaviti bez državnog upravljanja, na primjer, i revitalizirati napuštene hrvatske krajeve. Kako sada naći tu zlatnu sredinu između toga da država na neki način to čini, a da opet tu i slobodno tržište ima pravo na svoj dio kolača? Ko će? Tko god želi, evo gospodine Bartulica, pa, smo tako nekako... Ja ću nekako... prvo reći da ovo što mi imamo u Hrvatskoj nije tržišna ekonomija, nego jedan oblik što zovu crony capitalizma. Jedno, koji recimo u Koreji funkcionira odlično južno, ali to je malo već sad drugačija priča, taj crony kapitalizam. Ovdje ljudi jednostavno ne vjeruju da tržište može biti
pravedna utakmica. Ja to slikovito kažem, vidim državu kao sudac, pravedni sudac u jednoj utakmici, a ne kao sudionik koji određuje ishod. Dakle, kod nas, nažalost, osim turizma i još neki možda IT sektor, teško je poslovati bez tog lobiranja sa vlastima. Mi smo hiperregulirana zemlja, nismo, rekao bi, u ekonomskom smislu slobodna zemlja i to često ističem, ljudi nisu ni svjesni koji bi bili blagodati da se provedu reforme. Recimo zdravstvo. Mi u programu imamo demonopolizaciju HZZO-a. Zašto? Nijedan monopol nije dobar, pa ni HZZO. Mi smo navikli da naši mjesečni doprinosi nužno moraju ići u HZZO i ljudi koji financiraju zdravstveni sustav nemaju nikakvog izbora, ni slobode da biraju gdje taj dio bruto plaće ide. Treba to deregulirati i onda ljudima dati mogućnost da odluče sami i sa tom konkurencijom čini mi se da će nužno s vremenom doći do racionalizacije potrošnje u zdravstvu. Gledajte to kao taksi usluga. Prije je to bilo jako teško dobiti dozvolu za taksija, imali ste jedan monopol, svi su čekali, bilo je skupo i rijetko ko je vozio taksi. Dogodila se jedna velika tehnološka revolucija i sad svi imamo jednu brzu, dobru uslugu, jeftiniju i tako dalje. To je možda banalan primjer, ali ti principi se mogu primijeniti i na druga područja i na kraju svi profitiramo. Gospodine Nađi, kako sad to, evo, probati naći zlatnu sredinu, ako ju po vama uopće treba naći ili treba jednostavno sve prepustiti slobodnom tržištu, pa šta bude? Što ja mislim da kod nas nije moguće s obzirom da su institucije još uvijek jako zarobljene, evo, upravo ovim nepotizmima, klijentelizmima, korupcijama i ostalim. Ja se uvijek volim vratiti na naše primjere. Drago mi je da je ovo spomenuto za taksi, jer recimo mi smo baš u Svetoj Nedelji jedna od prvih stvari koja je bila, ukinuli smo naknade za izdavanje taksi dozvola. Znači, to je bilo beznačan prihod grada, a zapravo je zainteresiralo više ljudi da se time bavi. A nije bilo tako zarobljeno korupcijom, valjda, nadam se. Mora biti član neke stranke da bi bio taksist. Dakle, ali generalno, evo, sad... Koja je razlika između države i državnog intervencionizma i slobodnog tržišta? Imate Slavoniju koja je slabije razvijena nego ostatak Hrvatske. Imali ste prije, ne znam, godinu, dvije interese jedne danske firme koja je htjela doći u Slavoniju ulagati u poljoprivredu, ali su jednostavno prepreke koje je država nametnula bile toliko visoke da je u nekom trenutku odustala. Isto tako ste imali Hrvata, ja mislim da iz Švedske, ali nisam siguran, koji isto htio graditi, ako se ne varam, tvornicu parketa ili Pervan, tako nešto. Darko Pervan, znam. U Vukovarsko-srijemskoj županiji. Isto tako država ga je zapravo u tome spriječila de facto. Dakle, vi imate situaciju da tržišni akteri koji funkcioniraju na slobodnom tržištu žele razvijati, ulagati u naše nerazvijene krajeve, a država je ta koja to koči. Jer zašto? Zato jer vladajućoj stranci ne odgovara da su ti ljudi neovisni od nje. Nego im odgovara da taj kanal moraš ući, ne možeš ući sa strane. Tako je. Dakle, jednostavno rješenje je to da država makne svoje šape sa ekonomije. Vi samo kroz direktnu državnu potrošnju država kontrolira 45% ekonomije. Ako tu dodate još sve ovo što posredno kontrolira, pa vi dolazite već na preko 2/3 ekonomije pod kontrolom države. To se jednostavno ne može nazvati slobodna tržišna ekonomija, jer mi to nismo. Da jesmo, imali bi puno veći životni standard. Jednu kategoriju stanovništva nisam pronašla ni u jednom od vaših programa, možda griješim. Domovinski pokret ima program na 40 stranica, ja sam malo se potrudila duže, proučiti, ali možda nisam našla. To su umirovljenici, to je naše starije stanovništvo koje su naša stvarnost, oni su naša sadašnjost, a bit će još neko vrijeme, Bog ih poživio, i naša budućnost. Što učiniti, dakle, njima jesu sada nešto poboljšani te mirovine, iako su te mirovine toliko male da i sa ovim poboljšanjima nije to Bog zna što, jede ih i dalje inflacija na neki način kao što jede i plaće. Kako skrbiti o njima, gdje ih smjestiti? Znamo da Europska unija više ne podržava gradnju domova, staračkih, institucionalizaciju, nego zapravo više podržava ovu inkluzivni moment da ostanu u svojim vlastitim domovima i da se tamo osigura njihova skrb. Što učiniti s našim umirovljenicima? Gospodine Bartulica. Evo,
Prvo ću reći Bogu hvala da imamo takvu kvalitetu života u Hrvatskoj, da ljudi i dožive duboku starost. Bogu hvala. I moji roditelji su još živi, nisu ovdje, ali Bogu hvala da imamo i starije svoje djedove i bake. Međutim, reći ću, evo, malo ću iskočiti iz zone komfora. Jedan američki mislioc, Thomas Sowell, je rekao sljedeće, da oni koji govore istinu, žele vam pomoći, makar bila gorka. A oni koji govore što želite čuti, žele sebi pomoć. Pa ću ja malo se odvažiti i reći istinu, makar bila gorka. Činjenica je ta da nema rješenja, čarobnog rješenja za ovo pitanje. Za vrijeme Oreškovićeve vlade, ja sam sa premijerom usko surađivao i vidjeli smo koliko nedostaje u startu u mirovinskom fondu. Tada je to bilo oko 17 milijardi kuna. Dakle, veliki dio mirovina se isplaćuju direktno iz PDV-a, ne iz mirovinskog fonda koji je zapravo bankrotirao. Dakle, jedini način da se dugoročno pomogne umirovljenicima i da se podignu mirovine i da se zaposli puno više ljudi koji će uplaćivati u taj. Znači, fondove. Opet se vraćamo na prve ekonomske one točke reforme. O to je govorili. Sve povezano i tu isto ću reći da je jako povezano sa demografskom slikom. Da će svaki ministar rada dobro razumije da nije svejedno da li će ljudi imati djecu ili ne. Mi smo zemlja gdje smo jako ranjivi na tom planu i nažalost je stvorena takva strukturna situacija gdje godinama nije se ozbiljno na tome radilo da, evo moram reći, nema brzih rješenja. Bogu hvala, oni mogu izdvojiti malo da pomognu i umirovljenicima, ali tajming takvih odluka upućuje na jedan populizam. Ali evo, nažalost, očekivala bih od Domovinskog pokreta, moram priznati, s obzirom na obiteljske vrijednosti i sve ono što se zalažete, da ste cijeli jedan dio odvojili na umirovljenike. Nisam to pronašla. Možda je prekratko, ali smo se sigurno usvrnuli na to u programu. Gospodine Nađi. Da, mi smo danas imali predstavljanje programa, imamo jedan dio i za umirovljenike. Dakle, ono kako ja vidim rješavanje tog jednog od najvećih izazova je zapravo ono, ajmo to podijeliti na tri dijela. Dakle, ono što se može učiniti odmah, ono što se može učiniti u jednom mandatu i ono što treba činiti zapravo dugoročno. Dakle, ono što se može učiniti odmah je ono što zapravo i najčešće političari čine, a to je zapravo jednostavno povećati izdvajanje iz proračuna. Dakle, smatram da s obzirom na to koliko su niske u odnosu na prosječnu plaću mirovine, da je to zapravo jedna od rijetkih stavaka gdje bi zapravo trebali posegnuti u neka proračunska sredstva i uvesti tu famoznu 13. mirovinu kako bi se jednostavno umirovljenicima koji jedva spajaju kraj s krajem, ipak na kraju godine kada bi dobili tu 13. mirovinu, vjerujem da bi onda mogli lakše zatvoriti ako imaju eventualno i neka potraživanja, dugove neke koji su im se nakupili i slično. Ali kada gledamo zapravo kroz ono što se treba činiti kroz mandat, onda to ovo što je gospodin Bartulica rekao, dakle, treba jednostavno napraviti ekonomiju gdje će se stvarati sve više novih radnih mjesta i ono što je bitno, visoko plaćenih radnih mjesta. Ona generiraju visoke doprinose i visoke poreze. Dakle, to je ono što se može napraviti u jednom mandatu, ali ono što je bez čega sve to nema smisla je ako se dugoročno ne krene jačati drugi stup. Dakle, vi trebate krenuti jačati vlastitu štednju. Možemo raspravljati o tome da li je to drugi stup ili neki drugačiji oblik vlastite štednje, ali vlastite štednje za mirovinu kako bi se s vremenom kroz desetljeća skidalo opterećenje toga sa proračuna, a zapravo ljudi bi ovisili više o sebi na način da si moraju štedjeti za mirovinu, jer mi uplaćamo. Samo većinu toga ne uplaćamo za sebe, nego uplaćamo za nekog drugog. I tako i zdravstveni fond i sve jednostavno ostalo. To se 2000-ih dobro zamislilo. I čak se već i u jednom trenutku se počeli vidjeti benefiti toga, ali stalno imamo neku pokretnu metu u ovom slučaju jer se nije nastavilo sa tom reformom. Da, i još uvijek je jako nizak udio svejedno, iako je nešto porastao, on je najveći u posljednjih 7 godina, ali svega 47% je mirovina udio u plaći, dakle u ukupnoj plaći svega 47% otpada na mirovinu, što nije ako gledamo onu za puni radni staž. Da, ako gledamo prosječno, onda je još puno
manje. Pred izbora sučeljavanje! Radio Nacionala! Još za kraj bi vas svakako pitala što poslije izbora. Fokus se kleo da neće sa HDZ-om. Domovinski pokret je rekao da mu je HDZ prihvatljiv. Gdje se vidite nakon izbora? Evo, gospodine Nađe, vi. Nismo se mi kleli da nećemo s HDZ-om, mi smo jednostavno rekli da nećemo s HDZ-om jer nećemo. I nismo to do sada radili i nećemo ni dalje. I jednostavno ono što nas zanima je, dakle, nas zanima da na nacionalnoj razini implementiramo svoje dokazane politike da ljudi bolje žive. I to ne možemo napraviti sa HDZ-om jer oni su imali sad 8 godina prilike i nisu to napravili. Dakle, vrijeme je za nekog novog. Ova lijeva opcija, ako dobije Rijeke pravde, dakle, hoćete svim, li vi poteći? Sa svim drugima ćemo pregovarati o sastavljanju buduće većine. Dobro, Domovinski pokret, evo HDZ. Pa odgovorit ću ovako, svi ćemo biti pametniji nakon izborne noći. Teško je sad znati kakav će biti novi odnos snaga u Saboru, ali ću reći da mi nećemo od ovih glavnih načela odustati. Dakle, treba ćemo procijeniti s kim je moguće provoditi ono što mi mislimo. Ja razumijem da svi u oporbi su protiv korupcije i vidimo svi slične pojave koje zabrinjavaju, ali rješenja se jako razlikuju. Dakle, ja moram reći, sa SDP-om ja ne dijelim baš mnogo stavova, niti imam isti pristup prema tim problemima kao što Grbin ili još više Benčić umožemo. Dakle, neke stvari zaista nemamo nikakvih dodirnih točaka, tako da za mene osobno je gotovo nezamislivo naći neki model suradnje sa lijevim opcijama. Vidit ćemo šta će birači odlučiti, ali Domovinski pokret kao relativno nova stranka koja nije imala odgovornost na nacionalnoj razini jamči po meni zaista promjene i evo, na biračima je da odluči. Svakako potičem ljude da ne ostanu doma 17. nego da sudjeluju na izborima. To sigurno se tome pridružuje gospodin Nađija i ja. Pozivamo sve naravno da 17. travnja izađu na izbore. Evo, ja vam obojici želim puno uspjeha na ovim izborima, vama i vašim strankama. Poštovano slušateljstvo, s nama su danas u ovom predizbornom sučeljavanju bili predsjednik Fokusa i kandidat u 6. izbornoj jedinici gospodin Davor Nađi i zastupnik Domovinskog pokreta u Hrvatskom saboru i kandidat u 2. izbornoj jedinici gospodin Stjepo Bartulica. Puno vam hvala, doviđenja. Hvala. Do slušanja. Hvala i bio je to predizborni ring Radio Nacionala. Predizboro sučeljavanje. Izbori 2024.